Sada Ivana, dakle, uspjela malo vježbati. Mi ćemo svi zajedno sada vježbati. Naime, kettlebell ili girija je novi način vježbanja. Da, da, i onda... Dosta teško i može se svašta s njom u svakom slučaju. Idealno za ove vrućine. Kao stvoreno za ovih plus 40, prilično popularan oblik rekreacije i vježbanja u posljednjih pa dosta vremena i za muške i za ženske, odnosno i za muškarce i za žene. Veoma uspješna u tome je i Ivana Gorički koja nas je provela kroz pravila rekreacije i ovog sporta. Nemojte da vas prevare ove uobičajene vježbe zagrijavanja, jer riječ je o zanimljivom timu vježbača koji vježbaju girijom ili kettlebellom. Kroz taj sve popularniji način vježbanja vodi nas Ivana Gorički, apsolventica kineziologije i osvajačica mnogih odličja na domaćim i međunarodnim natjecanjima. U početku, kaže Ivana, ta kugla od ljevanog željeza ili čelika činila joj se kao neka besmislena torbica. No onda je na stručnom seminaru upoznala sve prednosti girije, koja je omiljena rekreacija Michelle Obama. I navodno, baš zbog girije, njezine su ruke tako lijepo oblikovane. Girija nije ništa drugo nego uteg sa ručkom, a razlika između običnog utega i girije je ta što se girija ne diže samo jednom mišićnom grupom ili dvije. Kod dižete girije koristite čitavo tijelo. Potrošnja kalorija je velika i sve više žena koje aktivno vježbaju. Zbog amplitudnog kretanja mišići su izduženi, a ne napuhani, a poboljšava se koordinacija, izdržljivost i funkcioniranje respiratornog sustava. To nam je potvrdio i Arjan koji se priprema za profesionalnu boksačku karijeru. Girje su mi za snagu i za kondiciju. Znači da imam, pošto imam astmu, onda mi girje pomažu s plućima da imam više i da mogu izdržati sve to. Girija potiče iz Rusije, s početka 18. stoljeća kad su je vojnici i Hrvati upotrebljavali za jačanje mišića i poboljšanje izdržljivosti tijela. No, iako izgleda impresivno, svi mogu vježbati jer naravno postoje razne težine. Mogu i mlađa djeca, znači imamo juniora i rekreativaca koji nisu nikad se bavili sportom. Najstariji član nam ima 65 godina, on se i natječe, čak je bio i na veteranskom prvenstvu, osvojio treće mjesto. A prije toga nije nikad se bavio sportom, tako da mogu reći da djeca i od, ne znam, 14-15 godina mogu krenuti lagano sa rekreativnim bavljenjima, kasnije neki se odluče na natjecateljski dio, neki koriste giriju kao bilo koji rekvizit. I dok mi Ivana objašnjava, čini se lako i zamah mi sasvim dobro ide. Neke druge pokrete moram malo više učiti, ali zato vježbe za trbušne mišiće izvodim s lakoćom. Baš sam bila ponosna. Ipak priča Ivanine mame mnogo je bolja od mojih pokušaja viklanja girijom. Željka je jedna od osnivačica kluba koji se simpatično zove Girijatrija i uz Ivanu i njezina supruga aktivno se natječe. I ja se natječem. Ja sam isto svjetska prvakinja, vice prvakinja, treća i prvakinja Lombardije, što nije niko u Hrvatskoj. A Željka imala velikih problema sa zdravljem i težinom, no strpljivim vježbanjem danas je to gotovo nestalo i sa zadovoljstvom vidi promjene na svojem tijelu, ali i u načinu života i razmišljanjima. Velike promjene. Od onih onog gomile sala koja se normalno nasložila svugdje gdje to ženama se nasloži, struka, bedara, stražnjice. Mislim da smo napravili dobar posao, ima još posla, ali... jako, jako dobro. Girijatrija je jedan od 5 takvih klubova u Hrvatskoj, ali prvi koji se počeo natjecati. Girevoj još nije priznat sport i naši su sugovornici dobili rok od 2 godine u kojem moraju organizirati i sudjelovati na domaćim i međunarodnim natjecanjima. A natjecateljski girevoj je zanimljiv i ne baš lagan. Natječu se i žene i muškarci, a službene težine girije su 16, 24 i 32 kilograma. Natječu se po dobnim kategorijama, mladići i djevojke do 16 i 18 godina, juniori i juniorke te muškarci i žene. Ne smiju se koristiti rukavice, a poželjno imati dizačke cipele ili tenisice. Ne baš poput ovih vintage cipela, ali postoje tenisice baš za ovaj sport. Postoje žute girije od 16 kg, zelene od 24, crvene od 32 kg. Za mene je ružičasta, samo 8 kg. Jer u samo 10 minuta girija se mora pravilno podignuti na različite načine što više puta, pa je i ova ružičasta previše.
Nenad Gorički smatra da onaj tko se bavi girevojem mora dobro poznavati svoje tijelo i imati smiren um, te da nema nikakve razlike u muškom i ženskom natjecanju, osim možda u težini girje. Girevoj sport ili kettlebell lifting je vrlo, vrlo, vrlo sličan olimpijskom dizanju utega. A upoznati smo sa olimpijskim dizanjem utega i vidimo da su i muškarci i žene jako, jako dobri u tome i ne rade se nikakve razlike, tako da girevoj sport je identičan tome. E da, Nenade, a to što je supruga trenerica, je li to još jedna zadaća za svladavanje? Pa dobro je dok je trenerica u dvorani, ali zna se dogodi da nekad radi 24 sata dnevno, pa taj posao uzme i doma, pa znaš topat kad se pere suđe i tako. Trener je cjelodnevna. Cilj ove simpatične skupine je od rekreacije stvoriti sport, jer iako Rusi uzimaju gotovo sva prva mjesta, naši su natjecatelji veoma uspješni. A girija je zanimljiv rekvizit s mnogim mogućnostima, pa nam je Ivana pripremila trening u kojem detaljno objašnjava tehniku girije i on je na našim internetskim stranicama. Vježbajte s nama. S obzirom na to da su Hrvati obično dobri u sportu i u puno sportova, mogli bismo u nekim narednim godinama postati dobri u tome. Ja si biram onu rozu. Kuglu. Da, giriju. Da, ja si biram vježbanje, ali ako može s jednom malom kuglicom. Pa recimo kilu, pola kile. 20 deka. 20 deka.